Danas je u gradskoj kući požeški gradonačelnik Vedran Neferović primio sudionike projekta Kreativnošću do karijere. Riječ je o razmjeni mladih koju provodi Udruga gluhih i nagluhih osoba iz Nove Gradiške. U sljedećih tjedan dana u Požegi će boraviti 30 sudionika iz Slovenije, Turske, Litve, Rumunjske, Španjolske i Hrvatske. Prema riječima glasnogovornice udruge Nikoline Jureković, tema projekta je nezaposlenost mladih. Cilj ovog projekta je dati tim mladima mogućnost da pod broj 1 saznaju kakva je situacija u EU, razmjene svoja vlastita iskustva, a onda kada imamo činjenice o trenutnom stanju u njihovoj zemlji, onda ćemo raditi na tome da im predstavimo prilike koje EU, mogućnosti koje EU pruža mladim ljudima kako bi našli svoj posao. Gradonačelnik Vedran Neferović ističe da odlazak mladih iz Požege predstavlja problem, jer, kako kaže, najveći razlog tome je nemogućnost zapošljavanja. Jednim dijelom je razumljivo da veće sredine nude više šanse, međutim, isto tako, potrebno je i više inicijative mladih ljudi za vlastitim idejama i pokušajima da u svom gradu pronađu način da se zaposle i da dođu do primanja. Neferović dodaje i da će grad uskoro otvoriti europski ured u kojemu će mladi moći predstaviti ideje te potražiti pomoć pri realizaciji. Svoje iskustvo o Europskoj uniji ispričao je Viktor iz Rumunjske, koji kaže kako je najveći problem mladih ljudi što nisu upoznati s mogućnostima koje im se pružaju. Because of that we have for example in my community, my district, it's a bad volunteering culture. We don't have a volunteering culture in my region for example. And because of young people doesn't know about the volunteering benefits and there doesn't know about the European projects some of, and the benefits. Dodajmo ovome kako će se večeras u sklopu projekta održati interkulturalna večer na kojoj će svaki sudionik predstaviti svoju zemlju s video prezentacijom, nacionalnim jelima i glazbom.